Povjerenstvo za sukob interesa pokrenulo je postupak protiv predsjednice Republike, ako možete na sredinu. Evo, možete ovako ovdje. Jer je... Dakle, novac od kampanje je dala HDZ-u, veliko vama to i dalje nije sporno. Ne znam ništa o tom, dakle, možda bi vidio što se događa, mislim da nije sporno, ne bi samo sporno. Kažete, da nije vjerovodno što se predsjednica napravila. Pa ne znam, evo sad ste me uhvatili, neću reći da nije ovoj nozi, dakle nije moja tematika, prvi put čujem za tako nešto, pa onda morao bi se malo informirati da bih bio kvalitetan sugovornik. Kako je protekao sastanak sa tigrovima, imate li neki tajemnički kandidat? Ma nema, oni su tigrovi ovdje za kandidata, oni su tigrovi ovdje zbog ministra. Tigrovi su tu zbog toga što mi imamo jaku zajednicu branitelja unutar Hrvatske demokratske zajednice, dakle zajednica branitelja Gojko Šuša, koja je vrlo aktivna. Da? Imamo veliki broj, nekoliko tisuća aktivnih ljudi i to je sjajno. Mi smo ponosni na to da branitelji upravo u našoj stranci vide one koji će braniti, dakle, vrijednosti Domovinskog rata, vrijednosti svega onog zašto su se oni borili. Oni su ljudi koji su vrlo osjetljivi na sadašnju situaciju u Hrvatskoj. Ja sam jučer rekao, dakle, ili jutros, ne znam kada, dakle, da su osjetljivi na gospodarsku krizu, na iseljavanje ljudi, na gašenje radnih mjesta. Prema tome, zabrinuti su. Zabrinuti su za domovinu za koju su se borili, za koju su mnogi poginuli, dali život, ostali invalidi. Evo, to su naše teme i mislim da su to aktualne teme. Dobro, ali dosta je znakovito što je s njima gore i gospodin Mijo Crna, zadnjih dana se kao kuri. Mijo Crno je ratni veteran, ljudi moji, policajac, specijalac koji prošao sva bojišta, na taj način razgovara. Vidjet ćemo ko će biti ministri, onda možemo razgovarati i komentirati. Ali nemojte se čuditi kad prođu sva ova zbivanja, kad vidite tu ili Tigrova ili pripadnike specijalne policije ili ne znam koga, bilo koji od tih ljudi. Nemojte se čuditi jer mi jako držimo od tih ljudi. Mnogi naši članovi su branitelji i oni su naši članovi. Na tome i u vrhu HDZ-a, u saborskim klupama imate branitelji. Nemojte se tome čuditi, mi smo povjerili. Hoće li buduća vlada imati 4 potpredsjednička mjesta, ne samo 2 kako se dođuće u mjesto? U svakom slučaju, u prvom momentu, samo 2. Ja? I idemo dalje. Vidjet ćemo kako će se razvijati, koliki će biti opseg posla, a bit će sigurno. Pa ćemo se dalje dogovarati u hodu. Ono što je bitno, naš trav će biti štedljivi razvijek. Jesu li gospodin Hrg, gospodin Obrinović, te osobe koji bi trebali biti drugi potpredsjednici? Ne bih komentirao, nismo, evo, petak ćemo zaploviti. Taj brod mora biti nakon pušten u more, pa će vidjeti kako će izgledati ta paluba. U svakom slučaju krećemo sa premijerom, dakle prvim potpredsjednikom i potpredsjednikom. Hoće li gospodin Čuljak biti potpredsjednik Sabora? Ne mogu vam to reći, u svakom slučaju ja mislim da sam na tom mjestu do sada dokazao, ne vidim razloga da ne bude dalje, ali evo to će biti ovdje potpredsjednička sada. Mene što kratko zanima, gospodin Ranjer je primio potpisnike peticije za hitnu helikoptersku pomoć i on je rekao da se on zalaže da je treba vratiti. HDZ je ljetos bio protiv te hitne helikopterske pomoći, je li se nešto u međuvremenu promijenilo? Tad je HDZ bio protiv toga da se ljudima pomaže. Na tome ne znam na što mislite, to možda ćete provjeriti. U svakom slučaju sam da se ta helikopterska, hitna helikopterska pomoć aktivira, da se osnaži, jer naši ljudi koji žive na otocima se definitivno da građani iz drugog reda, ako ne mogu čak pravovremeno doći do liječničke skrbne pomoći. Kritizirali ste taj ugovor koji je sklopljen stavljen? A možda ugovor, možda cijena i tako nešto, jer ova sadašnja vlada bila sklona tim, dakle, nekakvim razbarušenim rješenjima u ugovorima kad je u pitanju novac. Uvidili ste ovo i sa zračnom lukom, tako dalje, vjerojatno se na to mislilo. Ako mislite da HDZ protiv toga da se pomogne ljudima, onda je to jako, jako ružna optužba. Na tome mi želimo da se ta helikopterska hitna pomoć pojača. Hvala vam. Hvala vama. Uđenja.